Zahvaljen Isus i Marija, kako ste mi? Ste svi dobro? Niste? Pokušajte se sjetiti što večeras tražite ovdje. Zašto ste večeras ovdje? Bio sam sinoć u Splitu i onda mi jedna gospođa postavi pitanje u dvorani nakon predavanja. Zašto je tako teško doći do Boga? I zašto se tako lako spustiti nizbrdo u zlo? Zašto je teško razgovarati s Isusom? Odgovorio sam joj, gospođo, vi ste pobrkali neke stvari. Teško je biti dobar čovjek i teško je biti pošten čovjek. I teško se truditi da drugoga voliš. I teško je biti strpljiv. Ali doći do Isusa, to je najlakše u životu. I kad si najgori, najgrešniji, Isus je tu i stoji pred tvojim vratima. I kad se ti rastrešen, on je tu i gledate i pitate, zar nećeš sa mnom razgovarati? Isusa uopće nije teško pronaći. Ali, nažalost, ljudi ga traže na krivim putevima. Gdje je problem? Ako hoćeš nekoga vidjeti, onda nećeš ušima osluškivati je li on tu. Ako hoćeš nekoga slušati, kako govorim, da nećeš očima slušati glazbu i gledati u CD kako svira. Ako hoćeš naći Boga, onda ga nećeš naći tako kako razgovaraš s ljudima. I nećeš ga naći u nekakvim meditacijama, kako to obično ljudi misle, pa ni u transcendentalnoj, ni jogi, a kamoli u drugima. Boga se nalazi tamo gdje on jest. Ako ideš po Zagrebu i hoćeš pod svaku cijenu naći Klokana, nećeš ga naći, osim ako postoji u Zoološkom vrtu. Tražiš na krivom mjestu krive stvari. Dakle, ako hoćeš pronaći Boga, onda ti nema drugog izlaza, nego moraš ići tamo gdje se on nalazi. A gdje se on nalazi? Nalazi se samo u tom odgovoru na pitanje, a tko sam zapravo ja i odakle ja dolazim na svijet i zašto ja moram živjeti i tko je to ovaj svijet, zašto Zagreb uopće postoji. Jer čim si postaviš pitanje, šta je to ovo razapeto nebo iznad nas? Dokle to dopire? I ako se samo upitaš, a gdje je ova naša zemlja u svemiru? Je li zemlja na kraju svemira, usred svemira, na rubu? Mi uopće ne znamo gdje je zemlja u svemiru, jer ne poznamo ni svemir. I čim počneš se pitati, a čija sam ja? A zašto ja moram živjeti? A zašto ja moram umrijeti? A što je to smrt? Kamo se to ide sa smrću? A gdje su mene moji roditelji uzeli? Gdje su me našli? Zašto moja majka nije mene mogla htjeti? I zašto uopće ne znam odakle sam ja došla na svijet i došao na svijet? Čim si postaviš ta pitanja, ti razgovaraš s Bogom. Boga možeš naći samo na onim putovima gdje on jest. A to su putevi duha. Jer ako tražiš što ćeš pojesti, što ćeš popiti, pa ideš od jedne pekare do druge, pa od jednog šopjeka do drugog, nigdje Isusa nećeš pronaći. Ako se baviš malim niskim mislima, ako sad misliš kako da se ja oslobodim, ne znam ja, bolesti, kako da ovo Isusa nećeš nigdje naći. Ako Isusa tražiš među ljudima, njega tu nema. Ali samo se malo podigni. Samo se malo sjeti, tko to upravlja mojim životom? Zašto ja nisam sam mogao odrediti kad ću se roditi? I zašto nisam sam mogao odrediti koji ću spol biti, muško ili žensko? I zašto ja nisam mogao odrediti hoću li biti Kinez, Japanac ili Hrvat? I zašto ja ne mogu odrediti kad ću umrijeti? I zašto ja ne znam što će biti poslije moje smrti? I zašto ja ne mogu odrediti hoću li sutra biti zdrav ili bolestan? Zašto? Zašto ja sebi ne mogu uzeti sutrašnji dan? I zašto ne mogu skočiti u jučerašnji dan? Zašto sam ja tako nemoćan?
Bilo bi normalno da se okreneš natrag i skočiš u jučerašnji dan. I evo te u srijedi. I gledaš kako kiša pada. Pratila me od Splita do ovde, sve do dva u noći. I zašto ne mogu skočiti u sutrašnji dan, u petak, kaže, evo ja u petku, a vi kad stignete? Ne možeš. Zašto smo tako okovani vremenom? Ti možeš samo biti sada. 20 minuta, 20 sati i 32 minute. Možeš biti samo sada. I vrijeme te nosi svake sekunde naprijed. Ti ne možeš i naprijed i natrag. Zašto? Zašto smo tako sapiti? Ti uopće ne možeš iskočiti iz jedne minute. Ne možeš reći, ja hoću sad biti ujutru. Ja hoću sad biti u podne, neka zvoni. Mogu zvoniti sva zvona i katedrale i sve, ali nije podne. Sačate li da postoje prostori u kojima Boga možeš susresti? Nećeš ga susresti u malim, sitnim svojim čarkama, u svojim malim, sitnim problemčićima, u malo sitnom svom hodanju zemljom. Ne, tu ga nema. Kao što ne možeš sunce susresti tako da ideš od šopinga do šopinga pa da gledaš, ne znam ja, od jednog auta do drugoga pa da gledaš od jednog jezera do drugog. Ne, moraš pogledati i govoriti, oho, Bog sunce, kako si? Nećeš drugačije sresti Boga. Mene frapirala ona anegdota kako se, kad je čovjek jadan iz istočne Njemačke je došao u komunizmu, trpio užasno, onda je pobjegao preko zida berlinskoga u zapadni Berlin. I uspio, ovi su pucali na njega, ali nisu ga ubili. I dok je sjedio u Caritasu u zapadnom Berlinu na onom kauču i gledao ispred sebe, kaže, padne mu upravo pred oči Isusov križ. I onda se sjeti da je od doma ostavio djecu jadnu, gladnu, žednu, ženu koja se boji, hoće li muž ostati živ. Da je sav bio odrpan od kiše, mokar, sa nogama, na nogama odrpane i stare cipele. Sav jadan, od straha i užasa, isprebijan i izmučen i drhti. I onda samo pogleda Krista i kaže, ma od čega si nas ti to, Kriste, otkupio? Shvati da Bog nije došao da ti skuha kavu. Bog nije došao da ti opere zube na večer. Bog nije došao da ide mjesto tebe na posao pa da ti zaradi 3000 kuna pa da si kupiš cipele, sandale, da onduliraš kosu pa da u parfumeriji kupiš nove šminke. Prema tome, ako na krivim putima tražiš Boga, nikad ga naći nećeš. Ateist je čovjek koji ne zna gdje se Boga može naći. Ali čim upitaš sebe, ma ko sam ja? To ti nijedan čovjek nema odgovora. Sresit ćeš samo njega. Znači ti si me morao pronaći. Ti si me stavio u utrobu moje majke. Znači jedino ti znaš postoji li nešto iza smrti. Znači jedino se na tebe mogu osloniti. Ako hoću se osloboditi tih krivica i muka. Jedino na tebe se mogu osloniti ako znam da li ću sutra živjeti i preživjeti. Nema drugoga. I tad počinješ biti vjerni. Lako je biti vjernik, samo ako si dovoljno pametan. A mi većinom radimo tako, da dođeš u neku crkvu, pa da malo poklekneš, malo sve te ode, pa se prekrećiš, kaže, ja bio u crkvi, pa bio si u crkvi, ja si bio s Bogom, kaže, da, nisi. Možeš ti doći susjedi i onda pozvoniti, ona ti otvori, dobro, da, dobar dan, dobro jutro, uzeti od nje malo kruha, dobro jutro, dobro, izleteti van. Kaže, što smo se narazgovarali, ja i susjeda. Baš jeste. Trebalo te poslati na psihijatriju. Kolike bi ljude i vjernike trebalo na psihijatriju slati kad ovako rade u crkvi? U crkvu kad dolaziš, onda moraš znati. Kad dođeš liječnik, onda ne dođeš tamo pa kažeš, molim vas, komandić kruha i tri sira i dvoje cipele. Pa liječniku se ne ide za to. Prema tome, kad tražiš Boga, onda moraš se odmah sjetiti. O tebi zavisi moja sudbina. Samo ti možeš oprostiti moje grijehe. Samo sam zbog tebe došao na svijet. I samo ti znaš zašto ovaj svijet ovakav. Nitko ne zna, nikakva znanost ne zna. Što je to svijet? Tko sam to ja? Zašto moram živjeti? Šta će biti s ovih 6 milijardi ljudi? Koja je naša sudbina sutra? Nitko. I onda ga nađeš. Onda on kaže, Bog, evo ja. Isusa je lako naći. Samo ako ga tražiš na pravim putevima. Aj, probajte ga naći.
baš da vidim da li ćete ga naći. Ako ne, ja ću mu reći da ste ga tražili, bit će mu drago. Jeste uspjeli što god? Jedni spavaju, drugi su se zamislili, treći ne znam šta. Ne, nije te tako. Ti moraš Isusa tražiti ako hoćeš ga susresti. I moraš znati da je Isus u povijesti čovječanstva jedini opraštao grijehe. Jedini pokazao da ima vlast nad zlim duhovima, nad ribama i biljkama i životinjama i nad morem i nad smrću. Jedini u povijesti čovječanstva i nad svakom bolesti. Jedini povijest čovječanstva pokazao da ima vlast nad svakim, vlasnik svijeta, prirode i svemira. Jedini. I ono što nam ne zna nitko, nikakva znanost ne zna, gdje smo mi to u svemiru? Izgubljeni? Što nam znanost ne zna, što je to smrt? Ništa. Znanost ne zna, zašto ja moram živjeti? Odakle sam sišao na ovu zemlju? Ništa ne zna. Zašto toliko zla i ratova na svijetu? Ništa, znanost ne zna. Zašto čovjek hoda na dvije noge? Zašto ne na četiri? Zašto ne na šest kotača? Zašto baš na dvije noge? Zašto ima dvije ruke, dva oka? Mi ništa ne znamo. Mi samo znamo da je to tako. Znanost samo kaže da to je tako i točka. Znanost nam ništa ne koristi za život. Zato moraš tražiti samo jednoga koji to zna, vlasnika prirode, svemira i tebe. Se kad pitao tko je tebi načinio tvoju ruku i tvoje lice, tko ti je dao tvoju kosu? Dok to ne rešiš, nikad Boga nećeš naći. Pitaj mamu, mama, jesi ti meni dala ruku? Pa će reći, dijete moje, ja ne pravim ruke. Pa tko onda pravi, jel tata? Tata ne zna ni noge napraviti, kamoli ruke. Pa tko mi je glavu napravio? A da, tražili smo liječnika, pa je došla tri kirurga, pa su ti napravili glavu, jel? Tko pravi glave naše? Tko mozak sa milijardu stanica? Tko to pravi mozgove ljudi? Tko će to danas 100.000 djece poslati na ovaj svijet? Tko je to napravio tako savršenstvo čovjekovog organizma? Čim siđete na tu razinu i samo se podsjetite, tu je netko, pa ćeš shvatiti, o, on je mene stvorio, ova ruka je od njega. Znači, ova ruka je trag Isusove prisutnosti. On je jedini Bog. On me stvorio. On je savršeni menadžer. On je izvrsni inženjer. Samo je on to načinio. I on je vlasnik. I on je gospodar. Znači, k njemu trebam ići. To je to što trebate. Jer mi stalno negdje lupamo na kriva vrata i kaže nema Boga. Onda molimo tri zdravomarije, a Isus kaže nisam ja zdravomarija, ja sam Isus. Onda brže mi očenaš koji sran pesma, kaže ne, nisam ja očenaš. Ja sam opet Isus. Pa kako sam? U ime sam sine 20, kaže nisam ja ni to. Pa tko si ti Isus? E, ja sam Isus. Ko je Isus? Pa onaj koji ti dao ruku. Po meni je sve stvoreno. Onaj koji drži ovo cvijeće da postoji. Onaj koji drži atomsku energiju i svaku energiju. Vi ste napravili struju. Ja držim zakone struje u svojoj ruci, kaže Isus. Ja sam gospodar svega. Ja sam menedžer. Ja sam sve načinio. I kad tog se sjetiš, vidiš kako ti brzo dolazi Isusov pogled. Vršiš ga naći. I joj, Isuse, pa gdje si? Zašto? Jer dok tako razmišljaš, u tebi se otvaraju prostori duha. Pazite. Jedno je očima vidjeti. Ne možeš glazbu vidjeti. Jedno je ušima slušati. Ne možeš svjetlo slušati. Jedno je rukama pipati. Ne možeš svjetlo pipati, niti glas pipati. Možeš samo to pipati, nešto što je tvrdo. Zato imamo različite sposobnosti. Da bismo Boga prepoznali, trebaš sposobnost duha, intelekta. I kad to shvatiš, bit će ti lako da Isusa dođe. Zašto su ljudi ateisti? Zato što pod svaku cijenu hoće hoće vidjeti pjesmu na CD-u. Ma samo ti gledaj. Nema je. Moraš slušati. Zatvori oči i slušaj, a ne otvori oči i gledaj glazbu.
To je jako važno. Zato, dakle, vi morate odmah se sjetiti. Tko si ti, Isuse? Gler, a od tebe je to. Krasno. To je tako lako doći do Isusa. Pitam jučer u Splitu, a kako vi to do Isusa došli? Preko prije nego sam došao u Split, ja sam došao u sobi svoju kapelicu, lijepo došao, naslonio se na štok i kažem, Isuse, ja ti idem u Split. Gleda on mene, ja njega. Kod mene u tabernakulu je on. Rekao, Isuse, ćemo skupa. Nego šta, kaže on, idemo. I onda smo krenuli, rekao, ja imam tamo govorit, kaže, ti, mogu ja. Pa okej, rekao, dopustit ću te da i ti nešto govoriš. Tako je jednostavno, ali ako si ti na pravoj razini, na razini duha, ti možeš s Bogom uvijek razgovarati. Ali ako si na psihofizičkoj razini, ako hoćeš na istoj razini na kojoj učiš biologiju i kemiju i fiziku, na toj razini vidjeti Boga, nema ga, uzalud je to. Dođeš na crkvu i gledaš na tabernakul, nigdje Isusa, kažu. Svećenik otvara tabernakul, nema ga ni tamo. Pa gdje je Isus? Pa shvatite da ne možeš misao vidjeti u očima. Možeš stvarno, ako ja sad kažem ti si čovjek, ti gledaš gdje je to ti si čovjek? Nigdje te misli, sam gdje vidio li? Nema je. A svatko je od vas razumio i vidi tu misao, ti si čovjek. Nevidljiva očima, nečuna misao se ne može čuti, ne može se pipati, ne može se mirisati. A svima je jasno, ti si čovjek. Čuo sam tu, ali misao izašla iz toga glasa. Ja sam čuo glas, a ne misao. Misao se ne može čuti. Vi kao studenti morate to jedan put poznavati. Zašto vi vjerujete u Boga? Kako se to vjeruje u Boga? Ljudi toliko lutaju, svega i svačega pravi. Znate kako baka kaže, a sinko dragi, molim si krunica, šta ja znam gdje je Bog? Bako drago, ja bi njega htio vidjeti. Puno ćeš se mučiti, ostarila ja, nigdje Boga. Ali Gospod sam nekako našla. Zdravo Mario, sveta Mario. Stvari su sasvim jednostavne. Čim počnemo biti razumni, trijezni i tako dalje. Ateizam je posebi samo teška bolest. To je nesporazum i ništa drugo. Ateist je čovjek koji hoće silom slušati očima glazbu. Samo se podsjetite na trenutak. Ma tako je blizu Isus. 100 put sam govorio na svim mogućim seminarima još 10 godina. Ko ćeš naći Isusa? Pogledaj svoju ruku. Evo ga, on mi je ovo napravio. Joj, Isus, jesi strašan. Uhvatim ga brže u ruku. Evo Isusa. Sa mnom je. To će nije problem. Opipam svoje lice, ti si mi ga dao. Evo ga, Isus je tu. Ne vidite ga. Meni je žao. Nemoj tražiti na krivim putevima onoga koji je na pravom putu. Aj, probajte još jedan put, hoćete? Morate to pronaći, jer čemu vam vaši fakulteti, ako niste naučili kako se Boga pronalazi, kako se s njime druguje, kako s njime možeš se smijati. Aj, probajte. Niko ne gleda svoju ruku. Kako ćete vidjeti Boga ako ne gledaš ruku? Ja moram pogledati dlan, kažem, joj, što si dobro napravio. Jer znam, niko mi to nije dao. Ja nisam sam napravio svoju ruku. Nije nitko, ni liječnici, ni ženja, niko mi nije napravio ruku. Nego znam, ti si to. I to je tako jasan znak. Znate kako je onaj musliman bio sa jednim znanstvenikom koji je proučavao pustinju, bili su u pustinji zajedno. I onda kaže, ujutro rano, još prije izlaska sunca, jedan musliman kleči ispred šatora i moli. U to dođe ovaj znanstvenik Englez, kaže, što radiš? Klanjam se, kome? Bogu. Pa gdje ti je Bog? Pa tu je. Pa kako znaš da Bog postoji? Jesi ga vidio? Niz. Pa si ga čuo? Niz. Jesi vidio njegove tragove? Nizam. Kako znaš ono da postoji Bog? U to inženjer, dok je tako gledao, musliman ne zna odgovoriti. Kaže, kako se možeš klanjati nekog koga ne znaš i koji ne postoji? Onda on gleda, ono ispred šatora neki tragovi. Kaže, ovo da je netko prošao, kaže musliman, kako znaš? Pa vidim tragove deve i 2 čovjeka, možda su 2 vodiča i deva proći. Pa kako znaš? Pa vidim tragove. Pa kako? Pa ne vidiš ljude? Ne, pa vidim tragove. U to je upravo izlazilo jutarnje sunce. A musliman pogleda u jutarnje sunce, kaže, eno ga. Što kaže? Trag. Koga? Boga. Evo zašto mu se klanja.
Kako znaš da postoji Bog? Evo trag. Sunce, eno trag. Zvijezde, eno trag. Znači šta razumijete? Morate malo naoštriti pamet, jer znači nećete stići daleko. Jel vi znate da vi osim razuma, osim racija, imate intelekt? Da razum vidi samo otprilike do ovde, a intelekt vidi preko. Jel vi znate da razumom ne možeš praviti filozofiju, a intelektom možeš? Jel vi znate da razum ne vidi vrednote, da moraš biti dobar? To se razumski ne može vidjeti. Možeš raspravljati cijeli dan da je dobro biti dobar, ne kažem, ne, je bolje biti zločest. Tako razum. Razum je strašno glup. Ali intelektu je tako jasno, pošten biti, ti si vječan. Biti dobar, niko te uništiti ne može. To je dakle ne druga sposobnost. I zato što vi svi studirate, ne znam, neke prirode znanosti, vi svi sa razumom funkcionirate. I onda vam nije intelekt proradio. Zato morate proraditi intelekt da vidite Boga. To kada ste ljudi koji sve sa ušima rade i stalno žmire cijeli dan. Kaže, ljudi stalno pitaju gdje je Bog. I onda stalno pitaju, kaže, kad će jednom svanuti sunce? A stalno žmire, žmire, kad će već jednom svanuti sunce? Ma čovječe, svanulo je davno. Kad će Bog sići među nas? Morate, jer, znate, mora se nešto sada dogoditi ako ćete vidjeti Boga. Ne, ovako kako jeste, ne možete Boga vidjeti. Dođite, sjednete i kažete da čujem sad. Pa nisam došao da vama predavanje, nego vam pokazati Boga, pa idemo nova. Pa onda trebate Boga, a ne neko pametno predavanje. Pametni predavanja imate posuda i od toga nitko ne živi. Probaj uzeti 100 pametnih predavanja, idi u shopping da nešto kupiš s time. Ja? Umrijet ćeš od gladi. Dakle, od pametnih predavanja se ne živi. Ali ako si s Bogom, uvijek će ti naći negdje da preživiš i najteže situacije. Aj probajte još jedan puta. Možda ipak uspijete. Znate kako je došao ovaj sin mali rabinu židovskom i kaže, tata, evo ti Biblija, vraćam ti ju natrag. Zašto, sine? Pročitao sam ju cijelu. Da, sine, sve to laž. A tako, kaže otac, imao 80 godina. Onda mu vrati, sine, uzmi Bibliju, molim te, pročitaj još jedan puta. Možda je to ipak istina. Tek tada je mali pronašao da je to Božja riječ. Svi ste vi učili vjeronauke, nigdje Boga. Svi ste ulazili u crkve, nigdje ga. Bili na misiji, ne, vidjeli ste svećenika čudno obučena i nešto tamo maše rukama i točka. Nigdje Boga. Svi ste vi molili Oče naše, nigdje Oca. Zato postoji svećenice i stručnost, zato postoji teologija, zato postoji duhovni život. Da naučimo kako se zapravo nalazi Bog. Šta ti sve vrijedi ako nisi našao Boga? Šta će ti pluća ako nisi našao zraka? Umrijet ćeš. Šta će ti oči ako nigdje svjetla nemaš? Ne možeš vidjeti, badavati oči. I šta će ti ta velika čežnja? Tko je Bog? Nek me spasi. Ako do njega ne znaš doći. Zato, ajde probajte još jednom. A probajte zaista da malo vidite sebe. Pa čekaj, tu ruku sam dobio od koga, to lice moje, od koga? Ja postojim, ne, nije me, ma tata ni mama me nisu načinili, tata ni znao da će ja doći na svijet, mama još manje. Ja živim sam, nitko mene od ovih ljudi ne pozna, nitko me ni načinio, nitko me ne može spasiti od smrti, nitko, šta će mi svi ljudi. Meni 6 milijardi ljudi ne koriste ništa. Ja moram naći onoga od kojega živim, kaže Ivo Andrić. Ja moram naći, ljudi, ja rano ustajem i kasno lijegam, moram naći toga Boga. Ja moram znati čiji sam, kaže. Ja moram znati čija je ova zemlja. Ja moram znati gdje ja to živim, zašto ja tu živim. Kaže Bog, tražit ćete me kad budete u muci. I naći ćete me samo ako im budete tražili čitavim srcem. Ako budete me tako tražili, prekrižiš ruke i neš nikad Boga traži. Bog sjede na drugoj strani, pa i on prekriži ruke i kaže, ajde da vidimo. Ko će kome doći? Potrudi se za to. Samo promisli, čekaj zbilja, tko sam ja? Odakle sam ja došao na svijet?
zašto ja živim. Stvarno, čiji je svijet? Ima li itko na ovoj zemlji danas od 6 milijardi ljudi, pokraj svih visokih stručnjaka kojima se klanjamo, ima li itko tko zna zašto mi tu živimo? Gdje smo mi to? Dokle ćemo tu biti? Ima li itko tko zna ko su danas 100.000 ljudi koji su umrli? Gdje su ti ljudi? Zašto je čovjek tako zločest? Ima li itko tko zna? Samo promisli. Jedan malo pogleda svoju ruku, pa pogleda ljude i pogleda, gle, on ih je stvorio. I sad ćeš, o, pa ti si tu. I tad mu se duboko pokloni i kaže, prijatelju, Bože moj, reci mi što da radim. Kad, čim tako gledaš, ti si se uspio na razinu duha, ti si otvorio oči duše i ti Boga vidiš, više nije problem. Tako lijepo biti s Isusom, vjerujte mi. Prekrasno. Ja bih samo htio jedno da dođete do toga. Ja vi dođete da slušate predavanja, ja nisam za to ovdje došao. Uopće nisam ga spremao danas. Ja bih htio da vi susretnete Isusa. Jer znam, kad njega se susretnete, život postaje lud, fascinantan. Tada je sve lijepo biti. I sve lijepo raditi. I ništa više ni teško. I uvijek ćeš uspjeti. Sada da je temeljna stvar, temeljna poluga životu, biti prijatelj s Bogom. Sve drugo je nevažno. Sa šefom čitavog svemira doći u kontakt. Probajte još jednom, ajde, možda ipak uspijete. Ako ne, ići ćemo doma. Probajte, potrudite se samo, isplati se, kaže vam. Zanimljivo je gledati vas, svi koji gledate u ruke, vidi se na vam da ste se promijenili, da zaista ste shvatili da je tu nešto vidljivi znak Bože prisutnosti. Oni koji ne, dalje su zabrinuti, gledaju i razmišljaju. Shvate da se Boga ne dohvaća razmišljanjem. Razmišljanjem dohvaćaš samo svoju misao, ali ne Boga. Bog nije misao i nije u mislima. Nego upravo u tom duh tvoj intuicijski, duh gleda u trenutku, intuicijski prepoznaje tu je. I tad si sretan. Do Boga se ne dolazi razmišljanjem, shvati. Samo vidiš, uhvatiš Gospodina. Idemo sada još jedan korak do Boga. Naši susreti četvrtkom služe upravo da bismo susreli Boga. Da bi se s njime živjeli. Da biste ga vidjeli, čuli, doživjeli. Zato ovo prvi način kako ćeš Boga prepoznati. Drugo, kako ćeš Boga prepoznati? Kad nekome oprostiš što te je povrijedio, ako mu oprostiš i pokušaš čitavi srce reći opraštam ti. Ne moraš ići k njemu, nego samo u sebi reći opraštam ti, razumijem te, ne dam da me zlo zahvati iz tebe. Opraštam ti. Da ćeš osjetiti isto blizinu Božju. Ili ako se odlučiš da ćeš biti dobar. Ako kažeš, žao mi je što sam do sad bio zločest i zao, što sam psovao, ogovarao, ljenčario, bludničio, krao i tako dalje, žao mi je. Ako se odlučiš, od sad želim biti drugačiji. Želim biti pošten, čestit, pravedan čovjek. Čim to kažeš, Boga ćeš odmah susresti. Zašto? Jer činiti grijeh znači uništavati svoje sposobnosti. Vi znate da neurologija tako jasno kaže, čim rekneš negativnu riječ, ti si već uništio nekoliko stanica svoga mozga i nesposoban si vidjeti stvari. I kad se opredjeljuješ za dobro, za pozitivno, za čestito, mozak se rehabilitira. Čak i onaj dio mozga koji si uništio drogom, alkoholom i koječim drugim. I budući dakle da je Bog uvijek apsolutno biće, zato čim se opredjeljuješ za dobro, tada i tvoj mozak i sve tvoje sposobnosti su izvrsne, vrsne, dakle vrhunske i zato možeš Boga sresti. Ako si u zlu, tada su tvoje sposobnosti minimalne. To ti je kao da jedva vidiš ovako, jel ima svjetla? Nema. To ti je kad činiš grijeh. Tebi zapravo su zatvorene oči, uništen pogled i ne možeš ništa vidjeti. A čim se opredjeljuješ za dobro, ne puta, buho. Jedan puta vidiš tamo, kao na onoj slici, kako to Michelangelo krasno napravio u kapeli Sistini, kako Bog pruža svoj prst, a ti polako svoj, pa se još pružaš. A Isus kaže, de još malo se odreci zla, de još malo.
i dodirnete se, a to je lijepo. Znate kad je ljubav najdraža, najsilovitija? Kad se ovako volite, mladić i djevojka, ili kada si krad mami, ili neko ko te voli, samo ovako malo, malim prstem dodirneš njegov mali prst, što je to ljubav? Kada nešto plane u tebe, silovito. Ono kad ga zagriješ, pogibiš, nije to, onda kada sve unišiš nekako. Bole te leđa, boli grlo, boli te vrat, bole ruke. Ali ono malo, nježno to, plane, čitava duša plane. To je upravo to. To je Michelangelo napravio. Samo je kratko dodirno. I to je duhovna dimenzija, vidite. Boga ne treba da čvrsto uzmeš, pa zgrabiš, pa uništiš sve. Gdje si Isuse? On kaže, bježmo, dečke, idu cure. Bježmo odavde, hoćemo mi ugrabiti. Nego kad ona iz daleka, nježno, toplo. Isuse. Probajte taj drugi korak. Oprosti nekome. I zamoli nek se tebi oprosti. Dakle, odreći se zla. Kako bi u tebe ušlo dobro, kako bi tvoje oči, duše postale sposobne vidjeti Boga. I odluči da ćeš biti pošten, da više nećeš psovati, da nećeš krasti, da nećeš ogovarati. Vidjet ćeš kako u tebi raste sposobnost. Boga se vidi na putovima sunca, pravde, dobrote, ljudskosti, humanosti, čovjekoljubivosti. Samo tu. U mržnji ga ne možeš vidjeti. Mržnja je mrak, ogovaranje je mrak, krađa je mrak, psovka je mrak, bludnost. I tako dalje, preljub je mrak. Tu Boga ne možeš vidjeti. A samo se odluči, hoću biti pošten, žao mi je. Zašto desni razbojnik je vidio Isusa i da je on Bog, lijevi to nije vidio? Jer desni je rekao, gospodine, žao mi je, ja sam grešnik. Ja sam kriv što sam, ja sam zaslužio da sam na križu, ali ti si nevin. Žao mi je, Isuse, sjeti me se, oprosti mi. Ona je desni vikao, saj skiniti nas križa, i ovo ono, Isus kaže, pa nisam te ni stavio na križ, sad ću te skiniti. Vidite kolike različite, ovaj desni je zapravo se uspao na razinu duha, oprosti mi. I mogao je prepoznati u Isusu da je Bog. Ovaj lijeve misli samo na svoje životinsko, gdje ti mene skini s križa, da ja nešto pojedem i popijem i točka. Bio je na razini psihofizičkoj, a to je životinska razina. I životinje imaju psihofizičku razinu i zato nije mogao prepoznati Isusa kao Boga. Aj, probajte. Odlučite se za dobro. Vidite kako dobivate nove oči. I kako se i vaše zdravlje od jedan puta rehabilitira. Ako vam ne ide, vi se opet vratite na ruku pa pogledajte. A, tu si je.